Zdravo, moje ime je Arijana i danas ću s vama uraditi vježbu, tačnije set od dvije vježbe, koje će vam pomoći da aktivirate muskulaturu cijeloga tijela i podignete nivo energije. Zauzet ćemo poziciju boksa i izdužiti kičmeni stup. Polako ćemo se gurati rukama od podlogu i kukove podizati na gore. Postepeno možete okružati koljena i pete spuštati niže podlozi. Napravit ćemo veliki iskorak nogom naprijed, a ruke izdužiti prema plafonu. Vraćamo se u poziciju psa koji gleda dole i ponovo druga noga iskorak. Izdužit se na gore. Ramena spustite što dalje od ušiju. Izdužite kičmeni stup. Kao što ste vidjeli, vježbe nisu baš lagane. Zato savjetujem svima vama koji niste baš u formi da praktikujete možda samo jednu od dvije vježbe. Ili ukoliko odlučite da radite obje vježbe, da ih radite sa kratkim pauzama i manji broj ponavljanja. Lijep pozdrav!